Središnja uprava Hrvatskog kulturnog društva Napredak u Sarajevu upriličila je potpisivanje ugovora o stipendiranju studenata za akademsku 2011-2012. Godinu. Iz fonda Ivo Andrić, Vladimir Prelog, bit će dodijeljeno 16 stipendija u visini od 1000 maraka te po 30 stipendija po 500 maraka. Među 77 aplikanata prijavljenih na natječaj za napretkove stipendije najviše je bilo studenata iz Mostara, Zagreba i Sarajeva. U konačnom odabiru kandidata, čije će školovanje biti podržano sa 1000 te 500 maraka, prevagnuli su kriteriji uspješnosti tokom dosadašnjeg studija, socijalni status obitelji iz kojih studenti dolaze te njihova regionalna zastupljenost. Mnogi među njima dugogodišnji su korisnici ove svakako dobrodošle pomoći. Ja sam osoba koja je jako posvećena svom studiju, tako da finansiram i sebi određena studijska putovanja sa time. Recimo, ove godine mi je stipendija napretkova pomogla da odim u Ankaru na 2 sedmice i da tamo položim jedan ispit. 3 studenta sa najboljim prosječnim ocjenama tokom dosadašnjeg studija dobili su i dodatne novčane nagrade u iznosu od 150 maraka. Ovo je baš došlo kao potvrda da se ipak znanje u Bosni isplati i da se može biti nagrađen za trud i znanje. I ono što je zadnji cilj, osim da budu dobri i kvalitetni, dakle studenti, da skupljaju znanje, bez znanja ne možete ništa uspjeti, također da ostaju u ovoj zemlji. Mi želimo naravno da ostaju u ovoj zemlji, jer zemlja zavisi od ljudi, prije svega dobrih i sposobnih ljudi. Uz Nobelovce Ivo Andrića i Vladimira Preloga, napretkovi stipendisti bili su i Gabriel Jurkić, Nikola Šop, Ismet Mujezinović te mnogi drugi znameniti ljudi. Njihov put slijedit će, kažu, i današnje generacije mladih.